Nogometom se bavim otprilike 14 godina. Školu nogometa sam započeo u NK Karlovcu. Tamo sam proveo 7 godina. Nakon tih 7 godina prelazim u NK Koranu. Tamo igram 2 sezone i nakon toga prelazim u NK Dugaresu 1929 i ovdje sam već 5 godina. Strast prema travnjaku i lopti od rane mladosti ne jenjava ni danas. Svojim predanim radom uzore svojim kolegama u klubu. Inzistira na korektnom odnosu prema suigračima, treneru, sucima, službenim osobama i gledateljima. Valja spomenuti da Hrvoje radi u General Electric Hrvatska na mjestu CNC operatera, te usprkos smjenskom radu nastoji ne izostati s treninga i utakmica. Pa naravno posao je najbitniji, da si osiguram životnu egzistenciju. Treniram koliko mogu jer radim u 3 smjene, pa treniram ili popodne kada radim jutarnju ili noćnu smjenu, te ujutro kada radim popodnevnu smjenu, a to ispadne 2 do 3 treninga tjedno plus utakmice nedjeljom. U vrijeme posljednjih najznačajnijih ostvarenja sportskih rezultata kluba, kad je ostvaren i najveći uspjeh plasmanom u prvo kolo Kupa Hrvatskog nogometnog saveza, nogometni klub Duga Resa 1929 tako je po prvi put ugostio prvoligaški klub u svom gradu, a Hrvoje je jedini uspio postići pogodak ekipi Hrvatskog nogometnog kluba Osijek. Osjećaj je bio jako dobar zato jer smo i vidjeli sami na dan utakmice da je bilo ogromno veselje na tribinama. Ljudi koji inače bi radili popodne su se mijenjali za smjene samo kako bi mogli doći gledati utakmicu. I bio sam ponosan što sam uveselio sve ljude na tribini koji su nas došli pratiti i to mi je puno značilo. Na pitanje o sportskim planovima skromno kaže. Planovi za budućnost, pošto mi je ova utakmica s Osijekom bila jako veliko iskustvo, htio bi da još barem jednom dopeljamo nekog prvoligaša u naš grad. Ovaj vrijedan i skroman mladić u protekloj sezoni nosi titulu najboljeg strijelca lige sa postignuta 24 gola. Nagrada športske zajednice grada Duge Rese tako definitivno dolazi u prave ruke. Pa nagrada mi znači jako puno zato jer nakon tih svih godina bavljenja sportom ovo je prva nagrada koju ću osvojiti i ovim putem bi se želio zahvaliti svima iz grada Duga Rese jer su prepoznali moj rad kroz sve te godine.